Dakle, živimo u stvarno prekrasnom dobu, iako naši stariji tvrde da prije je bilo bolje. Živimo, znači u današnje vrijeme imamo manje siromaštva, imamo bolju tehnologiju, bolje zdravstvo, sve. Imamo više ratova možda, ali to je zato što dronovi brže rade. Da, prije su ratovi po meni bili puno kompliciraniji u biti. Ide Engleska napast Ameriku, idemo ih napasti, oni kao, o ne, evo ih za 4 mjeseca, spremimo se, sad samo dron i čao. Što nas očekuje u sljedećih 100 godina? Hoćemo svi biti kiborzi, hoćemo imati umjetno oko, leđa, da bar budemo imali leđa, pošto ja već šepam. Ja nemam odgovore na to. Čovjek koji će pokušati dati odgovore i za vrijeme Bug Future Showa zaviriti u kristalnu kuglu budućnosti i sa nama je jedan od najuglednijih, ako ne i najugledniji hrvatski znanstvenik sa svjetskom karijerom. Molim vas jedan ogroman aplauz za Ivicu Puljka. Dobro večer svima. Nisam ni najugledniji ni najpopularniji, nego sam jedan od najvećih znanstvenika, imam 2 metra i 100 kila, otprilike. Tu sam sigurno jedan od najvećih. Dakle, ja ću vam danas pokušati, a vidjet ćete šta ću pokušati. Jučer kad sam bio na predavanju u Tehničkoj akademiji, držao sam predavanje o svemiru i Higgsovom bozonu i to je ono što ja znam, manje više. Jednom kolegi sam rekao da ću danas držati ovo predavanje. I znate šta me on pitao? Kaže, ti se stvarno usuđuješ o tom pričati? I moram priznati da me zamislio. Zašto sam uopće pristao govoriti o ovome? Zato jedan od najpoznatijih najboljih znanstvenika povijesti znanosti, zove se Steven Weinberg, rekao je, kaže, kad nešto želim naučiti, prijavim se da to predajem. I ja sam se prijavio da ovo predajem u biti da vas iskoristim da naučim nešto o tome što će se događati u sljedećih 100 godina i tako dalje. Dakle, ja sam vas iskoristio, ne vi mene na neki način. Ali rezultat ovog mog procesa u kojem sam onda čitao razne knjige i gledao razna videa i pokušao nekako sublimirati što se to u biti, što će se događati u budućnosti, ne samo u 100 godina, nego od sad pa do beskonačnost. Rezultat je da sam još optimističniji nakon svega toga. Ja sam inače po prirodi optimističan, malo i pretjerano možda, a sad sam još optimističniji. A reći vam i zašto. Ali opasnost predviđanja je sljedeća. Prije 100 godina, kad su ljude pitali šta će se dogoditi u sljedećih 100 godina, ovo je bilo jedno od predviđanja. Dakle, ovo su rekli da će biti oko 2000. godine, a predviđanje je bilo da će kitovi voziti autobus, da će autobusi biti na pogon kitova. I sad vidite u kakvoj sad je situaciji da uopće nešto predviđan kad je ovako su bila spektakularno kriva predviđanja. I šta nas u biti čeka u sljedećih 100 godina? Iskreno govoreći, nemam pojma. Ni znam ja, ni niko drugi. I ima jedna, to vi mlađi možda i ne znate, ali stariji znaju, ima jedan stih koji mi znamo još iz osnovne škole, kaže, nitko ništa ne zna, krhko je znanje. Kad sam u Požegi pitao učenike ko je ovo napisao, svi su znali, osim van Požege vrlo malo ih je znalo. To je napisao Dobriša Cesarić. Prvo pitanje koje u biti, prije nego što krenemo u budućnosti, prvo ćemo pokušati objasniti šta mi to znamo da bi mogli na temeljima tog znanja u biti pokušati predvidjeti šta će se dogoditi u budućnosti. Ono što mi znamo, i na to moramo biti ponosni, mi puno toga znamo. Znate, mi puno govorimo o tome da malo znamo, da skoro ništa ne znamo. Ja se s tim ne slažem, mislim da mi puno toga znamo i na to moramo biti ponosni jer smo počeli istraživati prije otprilike 409 godina. I mi imamo formulu ne za svakodnevni život, nego formula koja opisuje svakodnevni život. Mi smo razumjeli sve što se događa na razini svakodnevnog života što se tiče čestica i sila koje djeluju u svakodnevnom životu. I formula vam izgleda ovako. Ovaj dio prvi je o kvantnoj mehanici, ovaj tamo je prostor vremenu, onda je gravitacija, zatim su ostale sile, materija i Higgsov bozon. Ova formula opisuje sve što se događa u našem životu i konceptualno govoreći sve što smo naučili do sada u životu biti piše tu. U ovoj formuli između ostalog piše da astrologija ne funkcionira, na primjer. Dakle, mi znamo da ne funkcionira. Ili recimo da život nakon smrti nije moguć. To isto piše u ovoj formuli. Jer nema niti jednog biološkog ni fizikalnog mehanizma da se život nakon smrti nastavi. To je loša vijest za budućnost, ali nije tako loša kao što ćete vidjeti na kraju. Dalje, šta još znamo? Znamo da je svemir vrlo vjerojatno započeo prije 13,7 milijardi godina, 13,8 je točan broj, u jednoj eksploziji koja vrlo vjerojatno
eksploziju koju mi danas zovemo veliki prasak i da je nakon toga što se stvorio, da se širio i mi smo danas tu negdje na kraju 13 ili 7 ili 8 milijardi godina od početka. To je druga stvar koju znamo. Treća stvar koju znamo da život, jedan put kad je stvoren na zemlji prije 3,5 do 4 milijarde godina, da se nakon toga razvijao prema teoriji Darwinovoj teoriji prirodne selekcije, tako da se iz jednostavnih organizama da su se kreirale, stvarale sve kompleksniji organizmi. Evolucija u nekim situacijama nije baš išla u pravom smjeru, ovo dosta dobro razumijete, iako je za mene ovo i pravi smjer, nema tu ništa loše. Na zdravlje. Treća stvar koju znamo, a to je da su sva živa bića na zemlji imaju kodirane informacije u DNK ili DNA. I mi smo na neki način braća sa svim živim bićima na zemlji, uključujući životinje i biljke. A što još ne znamo? Ima jako puno toga što ne znamo. Najvažnije pitanje moderne znanosti na koje odgovor još ne znamo je od čega je izgrađen svemir. Pogledajte kakve stvari još ne znamo. Ne znamo, na primjer, mogu li se zakoni fiziku ujediniti. Ne znamo jesmo li sami u svemiru. Ne znamo, recimo, kako je evoluiralo kooperativno ponašanje. Ili zašto je dobro surađivati. Mi znamo da je dobro surađivati, ali nismo baš sigurni zašto skroz. Ne znamo, recimo, je li vrijeme iluzija ili zašto spavamo. Ne znamo i zašto funkcionira placebo efekt. Ne znamo što uzrokuje ledena doba, kako mozak računa pokrete. Baš sam sad razgovarao s jednom kolegicom. Znate ko su najinteligentniji ljudi na svijetu? Plesači. A zašto? Zato što se kreću, što mozak najviše svoje energije i kapaciteta koristi za računanje pokreta. I ljudi koji se puno kreću, tipa plesača, su najinteligentniji od svih. Mi ne znamo zašto umiremo. Zamislite to. Dakle, sve te stvari ne znamo i sve te stvari, jako veliki broj stvari ćemo u bliskoj budućnosti odgovoriti. Način na koji ćemo odgovoriti na ove stvari je u biti znanost i znanstvena metoda. Ali ono što je izuzetno bitno i ono što bi ja htio i da ovo moje predavanje gledate, izuzetno je jako bitno je biti skeptičan. Ovaj mali je najskeptičnije dijete na svijetu i on je izuzetno skeptičan i slobodno budite skeptični prema svemu što ću ja pričati od sada pa nadalje. Zašto je on skeptičan? Zato što mu je ona rekla da će za svaki Facebook like njegov narod dobiti hranu, a on nije baš skroz uvjeren u tako nešto. Dakle, slobodno gledajte mene na ovakav način. Mi kao ljudi, prolazeći kroz život, naročito u dobi kad izađemo iz tinejdžerstva i tako dalje, počnemo se postavljati pitanja. I 3 možda najvažnija pitanja na koje odgovor znamo, to jest 2 od 3, su što smo, odakle smo i kamo idemo. Ja ću vam sad pokušati argumentirati da mi znamo odgovore na 2 od ova 3 pitanja, jer na ovo zadnje ne znamo, ali o tome malo više kasnije. Sad ću samo na brzinu vam pokazati šta znamo mi o tome što smo. Mi smo u biti kolekcija od 7 milijardi atoma. U našem tijelu ima 7 milijardi atoma u prosjeku. Kako su ti atomi došli u naše tijelo? Tako što je naša mama, kad je bila trudna, jela hranu i udisala zrak, a atomi koji se nalaze u hrani i zraku su u 9 mjeseci malo pomalo završili u nama. Sad zamislite kako izgleda proces u kojem je priroda u 4 milijarde godina skužila kako će od milijarde atoma u 9 mjeseci napraviti nas. Ono što je fascinantno, barem meni, to je da ako malo bolje razmislite, 7 milijardi atoma ima raznih kombinacija, a samo jedna kombinacija smo mi. Sad zamislite, šta bi se dogodilo da u procesu slaganja atoma, da su se par atoma složilo drugačije? Ne bi nastali vi, nego neko drugi. Koja je vjerojatnost da nastanete vi? To je toliko nevjerojatno da ste vi samo zato što postojite najsretniji ljudi u povijesti svemira. Samo zato što je priroda odlučila sastaviti vas, a ne nekog drugog. Jer je kombinacija nekih drugih bilo apsolutno puno više. I svako jutro kad se probudite, sjetite se toga, vi ste najsretniji ljudi u povijesti svemira samo zato što postojite. A ima još puno drugih razloga zašto. E sad, ono što je zanimljivo, dakle, vi ste apsolutno jedinstvena pojava. Ali ono što je zanimljivo isto tako, da mi znamo koji su to atomi. 65% našeg tijela je kisik.
Oko 20% našeg tijela je ugljik, oko 10% našeg tijela je vodik i tako dalje i tako dalje. Pogledajte što sve ima u našem tijelu. U našem tijelu ima silicija, kositra, cinka, željeza, neko ima neko više, neko manje željeza, kobalta, bakra i tako dalje. I odgovor na pitanje odakle dolazimo je odgovor na pitanje odakle dolaze ovi atomi. I znate što? Mi znamo odgovor na pitanje odakle dolazi svaki od ovih atoma. Pogledajte, ovo je periodni sustav elemenata, samo je sad kodiran po tome odakle dolaze atomi. I ako malo bolje pogledate, većina atoma u biti dolazi ili iz velikog praska ili iz zvijezda. A kako? 10% našeg tijela je u biti nastalo u velikom prasku kad je svemir bio star 0,1 milisekundu. Tada su nastali prvi protoni i neutroni i iz tih prvih protona i neutrona kasnije, kad je svemir bio star 380.000 godina, nastali su prvi atomi vodika, nešto malo helija i manje više svi atomi vodika koji su u našem tijelu su nastali u velikom prasku. A ako se sjetite malo prije, koliko ima vodika u našem tijelu? 10%, što znači da je 10% našeg tijela staro 14 milijardi godina. I ako ste se ikad osjećali starima i umornima, to je sve ok, jer je 10% našeg tijela staro 14 milijardi godina. A nije ni ostatak malo puno mlađi. A ostatak našeg tijela, svi oni ostali atomi, u biti su nastali u zvijezdama. Zvijezde su nastale tako što u nekim dijelovima svemira u kojim postoji svemirska prašina, ta svemirska prašina pod utjecajem gravitacije se skupljala i onda se zapalila i zvijezda je gorila, sve dok se zvijezdama, mogu se 3 stvari dogoditi zvijezdama. Prva stvar, zvijezda se može ugasiti. I ako je zvijezda mala, živi dugo. Što je zvijezda veća, živi manje. Male zvijezde će se uglavnom ugasiti i postaće bijeli patuljci. Malo veće zvijezde mogu završiti u crnoj rupi ili mogu, ako ne završe u crnoj rupi, mogu eksplodirati. I ta eksplozija koja se zove supernova je eksplozija u kojem jedna zvijezda u jednom trenutku zasjaji sjajem koji je veći nego 100 milijardi zvijezda zajedno. I u biti zašto vam to govorim? Zato dok je zvijezda gorila, ona je u svojoj utrobi stvarala atome. I to tako da na kraju života pojedinih zvijezda izgleda tako da u vanjskom omotaču ima vodik, nakon toga helij, pa ugljik, neon i tako dalje, sve do željeza. A onda se zvijezdi dogodi apsolutno spektakularna stvar, a to je da zvijezda eksplodira i pošalje sve te atome okolo u svemir i stvori sve atome od željeza pa nadalje i na takav način u biti stvori sve atome u našem tijelu. Dakle, atomi vodika su se stvorili u velikom prasku, od vodika do željeza u zvijezdi dok je gorila, a od željeza pa nadalje u zvijezdi kad je eksplodirala. I svi atomi koji mi imamo danas su u biti došli ili iz velikog praska ili iz zvijezda. Dakle, kad je naša mama jela i udisala zrak i svi ti atomi su se na kraju završili u našem tijelu, u biti to znači da, naročito za vas mlađe, da nije on samo zvijezda, nego da ste zvijezde svi vi. I znate što je zanimljivo? Osim što ste zvijezde, možete tražiti takav tretman. Jer ste zvijezde. I to možete tražiti kod vaših roditelja sve dok oni ne skuže da su i oni zvijezde, onda ćete imati mali problem s tim na kraju. Ok. To je bio uvod. Zašto smo mi kiborzi? Znate šta je kiborg? To je kombinacija biologije i tehnologije. Svako od nas, i to baš apsolutno svako, je kombinacija biologije i tehnologije. Oni od vas koji imaju plombe u zubima, to je apsolutno savršena kombinacija, imate to implantirano u vaše tijelo. Oni koji imaju naočale, kao što sam ja, oni su malo površnija kombinacija tehnologije i biologije, a vi mlađi koji ste spojeni na kompjuter i koji vam služi kao produžetak vašeg mozga i našeg mozga, by the way, jer ja sam isto takav kao i vi, svi smo mi kombinacija biologije i tehnologije. Jedino je pitanje šta je to mjera koja je nama danas dobra i kakva će mjera kombinacije biologije i tehnologije biti u budućnosti. Niko to od nas ne zna. Ono što ja mislim da će ta mjera evoluirati zajedno s nama i da ona bića koja nas budu naslijedila
za 100-tinjak godina otprilike, ta bića neće uopće biti bića koje bi mi iz današnje perspektive zvali ljudima. Mi ćemo njih više zvati robotima iz današnje perspektive. A to će biti naša djeca, jer ćemo ih mi kreirati na različite načine. Neki od njih će biti biološki, a neki od njih neće biti skroz biološki. Dakle, gdje je granica kombinacije biologije i tehnologije? S obzirom da ste vi svi kompjuterski frikovi kao i ja, otprilike, vi niste skroz zgroženi ovom slikom. Ja recimo nisam apsolutno skroz, ali naši potomci, oni koji će nas zamijeniti, njima će ovakve stvari otprilike biti skroz normalne. E sad, kako kad razmišljamo o tome šta će se dogoditi u budućnosti, mi se u biti bavimo ekstrapolacijom. Šta radimo? Uzmemo sadašnje znanje, koje sam vam rekao od čega se sastoji, uglavnom od velikih stvari kao što su recimo teorija elementarnih čestica, kozmologija, astrofizika ili teorija evolucije i tako dalje, i onda je ekstrapoliramo u budućnost. Ekstrapolacija je malo zeznuta stvar, pogledajte na primjer ovo. Ako ste jučer imali 0 muževa, a danas imate 1, onda bi sutra trebali imati 2, je li tako? To se zove ekstrapolacija. Ili, ako ste jučer imali 1 muža, danas niti 1, sutra bi trebali imati -1. To se zove ekstrapolacija. Naravno, ovo je šaljiva ekstrapolacija, ozbiljna ekstrapolacija ovo. Ako uzmete podatke, ekstrapolacija znači ovo, uzmite neke podatke i recimo da se danas nalazimo tu, ovo je bilo malo ranije, ali nema veze. Recimo da se danas nalazimo tu i sada želimo predvidjeti šta će se dogoditi u budućnosti. Postoje 3 scenarija da će se dogoditi ovo po plavoj krivulji, po ljubičastoj krivulji i po ovoj smeđoj krivulji na kraju. Što će se u biti dogoditi? Ono što možemo sa određenom sigurnošću tvrditi je da se neće dogoditi ovo po plavoj. Niko od nas to ne zna, budućnost je nepredvidiva, ali hoće li se dogoditi ovo po plavoj, vjerojatnost je izuzetno mala. Možda će se dogoditi nešto po smeđoj ili po ljubičastoj krivulji. I tako mi u biti radimo kada razmišljamo o budućnosti. Bavimo se ekstrapolacijom. I kad želimo ekstrapolirati kamo mi idemo, postoje stvari koje su izuzetno tužne. I sad ću vam ispričati najtužniju priču koju ćete ikad čuti u životu. To je toliko deprimirajuće, ja vas unaprijed upozoravam. Mene nekad zovu da držim motivirajuće predavanje, ali ja ne znam na što ću vas motivirati nakon ovoga, ali moram vam to reći jer je to fair. Dakle, kako će završiti ovaj svemir? Mi danas znamo da se svemir sastoji od 100 milijardi galaksija, od kojih svaka ima po 100 milijardi zvijezda, što predstavlja 10.000 milijardi zvijezda. I otprilike isto toliko i planeta. I sav taj svemir, sav taj vidljivi svemir, svemir od atoma, je samo 5% našeg svemira. 27% od svemira je takozvana tamna tvar za koju ne znamo od čega se sastoji, 68% je tamna energija za koju uopće nemamo pojma od čega se sastoji. Mi u biti ne znamo od čega se sastoji 95% našeg svemira. A 5% znamo, to je materija koju vidimo oko nas, uključujući i nas. Zašto vam to kažem? Zato što je sad vrijeme da upoznate vaš pravi kraj. Jeste spremni na to? Ono što mi ne znamo, mi ovako razmišljamo i kažemo. Postoje 3 moguća scenarija za završetak svemira. Recimo, ovaj daljinski, ako ga bacim gore, pogledajte, on se vrati nazad. Zašto? Jer ga privlači nazad cijela Zemlja. Jedan od mogućih scenarija razvoja svemira je takav da kad je svemir eksplodirao, on se širi i jednog dana možda se prestane širiti i završi u istoj točki s kojoj je došao. To je jedan mogući scenarij. Drugi mogući scenarij je da se svemir širi sve brže i na kraju se raširi do beskonačnosti, a treći da se širi sve brže i jako brzo se raspadne i isto tako završi beskonačnosti. I završi na kraju ovako. I svemir će vrlo vjerojatno završiti tako da će svaka atom biti beskonačno mnogo udaljen od bilo kojeg drugog atoma u svemiru. To se zove hladna smrt svemira i to je praktički neizbježna stvar. Sudeći po onom što dan znam. Mislim, žao mi je, ali ja sam svaki put šokiran kad sam pričam, tako šta ću. Ok, ali druga stvar, kako će završiti ovaj dio svemira? To je malo optimističnija priča, ali nije baš nešto ludo optimistična, isto tako. Kako mi to znamo? Mi znamo zato što, sjećate se ovoga, što je zvijezda veća, živi kraće. Naše sunce je zvijezda
vidite, ovaj pointer ne radi, ali to je negdje, naše sunce ovako izgleda. To je žuta zvijezda negdje tamo na sredini. Totalno mala zvijezda, neprimjećiva. Pogledajte, imate zvijezda tipa velikih plavih divova, crvenih super divova i tako dalje. Sunce je jedna mala normalna zvijezda. Ali kako će sunce završiti? Ovako, gledajte. Sunce je staro 4,5 milijarde godina i otkad se napravilo do danas uvijek ima istu veličinu. Da nema, ne bi bilo niti vremena da evolucija napravi nas. A šta će se suncu dogoditi? Mi točno znamo jer smo gledali druge zvijezde. Za 1,75 milijardi godina sunce će početi rasti. I kad počne rasti, sušit će sve oceana na zemlji. I ovakav biološki život kakvi mi danas imamo neće tada biti više moguće. Do tada ćemo mi nešto drugo smisliti. Šta će se onda događati? Sunce će rast i kad bude otprilike veliko 10 milijardi godina, kad bude odmaklo 10 milijardi godina od početka, sunce će narast na crvenog super diva, i u biti nismo sigurni, ali možda će progutati zemlju u tom procesu. Ako mi zemlju ne uzmemo i odvedemo negdje drugdje. Ono što će se nakon toga dogoditi je sunce će odbaciti svoj vanjski omotač i onda će se pretvoriti u takozvanog bijelog patuljka. To je jedna velika zvijezda od ugljika, praktički veliki dijamant. Ako do tada ne napravimo nešto drugo, tada će prestati život na zemlji. Sigurno, ako ne prestane, prestao bi već 1,75 milijardi godina nakon toga. U međuvremenu, ono što će se dogoditi, to je jedna zanimljiva pojava, a to je da najbliža galaksija Zemlji je Andromeda. Nalazi se 2,5 milijuna svjetlosnih godina u udaljenosti od Zemlje. Za 3,75 milijardi godina naša galaksija će se sudariti s Andromedom. A za oko 2 milijarde godina od danas, Andromeda će biti veličine mjeseca, pa ćete imati mjesec na nebu i Andromedu blizu nje. A onda će se sudariti te dvije galaksije i onda će praktički nastati jedna ogromna galaksija. Te dvije crne rupe u sredini će se sudariti, a sve zvijezde će manje više se spojiti onda u jednu ogromnu galaksiju. To su bile loše vijesti. Sad mi isteklo, ali ja sam rekao da ću 25 do 30 minuta, dakle, ok. Sad je vrijeme za dobre vijesti. Dobre vijesti su sljedeće. Mi danas živimo u najboljem dobu u povijesti ljudskog roda. Ovako je izgledao svijet 1918. godine. Ovo je očekivani životni vijek, a na Y osi je bogatstvo, prosječno bogatstvo ljudi, svedeno na današnje brojeve. A ove kuglice predstavljaju zemlje sa različitih kontinenata, zemlje različite veličine. Recimo, ova najveća kuglica je Kina, ovo je Indija. I pogledajte 1918. godine, kakva je bila situacija. Prosječni životni vijek ljudi je bio od 20, 30, maksimalno do 40 ili 50 godina. A bogatstvo ljudi je bilo oko $1000 godišnje. A pogledajte gdje smo danas. Pogledajte što se dogodilo. Cijeli svijet je napredovao. Danas je prosječni životni vijek ljudi 70 ili 80 godina. Pola vas ili pola nas ne bi bilo živo 100 godina prije. A pogledajte koliko je bogatstvo se povećalo nekoliko desetaka puta. Dakle, cijeli svijet je bolje mjesto za život. Nije samo očekivani životni vijek, nego, ako pogledate recimo kolika je pismenost kod ljudi, pogledajte kako je izgledala pismenost. 1800. godine 90% ljudi je bilo nepismeno, a danas je samo manje od 20% ljudi je nepismeno. I ako ekstrapolirate ovo ovdje, onda odgovor na pitanje kako će izgledati svijet za 100 godina, na svijetu za 100 godina neće biti nepismenih ljudi. Ako pogledate kako izgleda populacija ljudi koja živi u ekstremnom siromaštvu, pogledajte kako je to bilo raslo sve tamo do 50 i 60 godina, ali to je raslo zašto je rastao broj ljudi između ostalog. A nakon toga se trend nastavlja tako da premda raste broj ljudi, to je eksponencijalno, apsolutni broj ljudi koji žive u ekstremnom siromaštvu opada. Danas svaki dan 130.000 ljudi izađe iz siromaštva, svaki dan. Sjetite se toga kad smo svi zajedno malo grintavi i mislimo da svijet ide skroz lošem smjeru, zato što je nama loše na izgled. Sjetite se da svaki dan 130.000 ljudi izlazi iz siromaštva. Njima je svijet bolji. I ako ekstrapolirate ove brojeve, za 100 godina neće biti siromašnih ljudi na svijetu. Ako pogledate kako izgleda nasilje u svijetu, ovo je broj ubojstava u zemljama zapadne Europe od 1300. godine do danas.
Pogledajte, nema više ubojstava, uopće, skoro. Nema. Ali problem je što mi znamo za svakoga, pa nam se čini da je to puno. Mislim, Bože mi prosti, svako ubojstvo je loše, naravno, niko to ne govori. Ali danas je svijet, ja ne govorim da je svijet idealno mjesto za život, nego samo da je najbolje ikad. I da će se tako i nastaviti. Jer ako ovo ekstrapoliramo, bit će još i manje nasilja u svijetu. Na zdravlje. Pogledajte koliko broj ljudi koji živi u demokraciji. Demokracija je jedna od najboljih izuma u povijesti ljudskog roda. Pogledajte koliko sve više i više ljudi živi u demokraciji. I svijet, ako ekstrapoliramo, za 100 godina neće biti ni gladi, ni siromaštva, ni nasilja, ni bolesti. Ljudi će biti obrazovaniji, sretniji i dugovječniji. I to, ako to mogu skoro stvrditi sa 99% sigurnosti. Za ostale stvari, kako ćemo izgledati, ćemo biti cyborzi i tako dalje, to ne znam. Ali, ono što vi sigurno imate isto kao i ja, osjećaj za feeling da živimo u svijetu i zaista živimo u svijetu koji se ubrzava. Mi danas živimo u eri ubrzanja. Ja vjerujem da i vi kao i ja osjećam kao da živim na nekoj rijeci, vrlo brzoj rijeci, da me ta rijeka non stop tjera na neki način naprijed. Izgledamo ovako nekako. Ponekad na život izgleda ovako. Na koji način ćemo se mi snalaziti? Kako možemo živjeti u tom životu? Mi ne možemo svijet zaustaviti. Svijet neće stati. Svijet će ići naprijed. Pričali smo malo prije o tehnologiji. 5G tehnologija će doći s nama ili bez nas. Mi to ne možemo zaustaviti. Jedinu stvar koju možemo napraviti, možemo se prilagoditi. I ovako nekad izgleda svijet, kao da smo bez kočnica. Ali da se prilagodimo u tom svijetu, u biti, postoje 3 vektora ubrzanja u svijetu. To su tehnologija, globalizacija i klimatske promjene. Sve ove 2 stvari doprinose boljitku u svijetu. Ovo je veliki izazov, jer ako ne savladamo izazov klimatskih promjena, onda ćemo stvarno biti u problemima. Dakle, ja ne tvrdim da je svijet idealno mjesto i da je super dobro, to jest da ne može biti bolje, može biti dobro, može biti bolje, ali najbolji ikad. U tom svijetu, u biti, mi moramo živjeti tako da se gibamo istom brzinom kao i rijeka. Prevedeno na fancy jezik, to vam se kaže dinamička stabilnost. Ne možete postići stabilnost tako da mirujete. Možete postići stabilnost jedino da se gibate istom brzinom kao i rijeka. Dobra vijest, mi smo ovo, a loša vijest je da nema ovoga. Njega nema da nas nauči to. Mi se moramo sami naučiti. To može biti dobra i loša vijest. Pitanje svih pitanja je, hoćemo li mi iskoristiti svoju inteligenciju i ono što smo do sad kreirali da završimo u ovakvoj nekoj situaciji? Ili ćemo, a ja mislim da hoćemo, ili ćemo napraviti ovako nešto. To danas izgleda kao znanstvena fantastika, to se neće dogoditi za 100 godina, možda se dogodi za nekoliko 1000 godina, ali ja mislim da hoće. E sad, kako ćemo to postići? Najveći izazov naše generacije, to jest vaše generacije, vas mladih, ja kad držim predavanje u školama, ja kažem da će pola učenika, to jest pola vas iz prvih redova će živjeti dulje od 100 godina. Recimo vi s desne strane. Vi nećete, žao mi je. I vi imate 100 godina ispred sebe da ovo su izazovi vašeg života, nisu više našeg života, nego smo mi sad predajemo ih vama. A znate koji su izazovi? Izazovi su, hoćemo li razviti umjetnu inteligenciju, a ne ovakvog tipa, jer ova već postoji. I ova postoji. Nego hoćemo li razviti ovakvu umjetnu inteligenciju? Hoćemo li razviti takozvanu generalnu umjetnu inteligenciju koja će imati sposobnost stvaranja inteligencije? Dan kad to napravimo, sutradan će se sve promijeniti. I ono što moramo napraviti, moramo početi diskusiju o tome što mi u biti želimo od budućnosti. Nešto na kraju samo oko toga. A znate zašto? Zato što ako postavi, ovo su takozvane stepenice inteligencije. Pogledajte mrava, ovdje mrav. Mrav iz svoje perspektive ne zna šta može napraviti kokoš. On ne može uopće shvatiti šta kokoš može napraviti. Kokoš ne može shvatiti šta može majmun. A majmun ne može razumjeti šta mi kao ljudi možemo napraviti. Oni iz svoje perspektive ne mogu shvatiti šta mi možemo. A znate gdje je umjetna inteligencija generalnog tipa? Gore. Mi smo ovdje, a gore je.
Dakle, mi uopće ne možemo pojmiti šta će to šta mi napravimo, a vrlo vjerojatno ćemo ga napraviti šta će napraviti. Postoje ti 3 tipa života. Jedan se zove život 1.0. To je život u kojem, koji može preživjeti, replicirati se, ali se ne može ni dizajnirati ni svoj software ni hardware. To su bakterije i tako dalje. Postoji život 2.0 koji može dizajnirati software, ali ne može hardware. I postoji život 3.0, ja namjerno nisam stavio kako izgleda, jer niko ne zna kako izgleda, koji može dizajnirati i software i hardware. Znate koji smo mi život? Mi smo 2.1 otprilike. E sad, hoće li generalna umjetna inteligencija biti dobra ili loša? Ja ću vam pokušati sad to dobiti ovako. Ako napravimo ljudsku umjetnu inteligenciju, hoće li to biti dobro? A tamo je kad će umjetna inteligencija prestići ljude. Evo, sad ću još minut, 2. Pogledajte, imate definitivno loše, vjerojatno loše, prilično neodređeno, vjerojatno dobro i definitivno dobro, a ovo je za nekoliko godina do nikad. I sad se pronađite ovdje. Isto kao što u hrvatskoj ekonomiji možete uvijek naći nekog ekonomista da će braniti bilo koju teoriju, na svijetu danas možete naći vrlo ozbiljne ljude koji će braniti bilo koju od ovih teza. Osim ove da skoro pa nitko ne misli da će se za nekoliko godina razviti takva inteligencija. Ja sam recimo osobno optimist i to artificial intelligence optimist. Ali gdje se nalaze danas ljudi, kako će to izgledati, mi to točno u biti ne znamo. I zato ja ne mogu puno pričati o tome. Ali ono što vam mogu samo predstaviti, to su mitovi i činjenice. Dakle, mit je da je super inteligencija do 2000. godine nemoguća ili da je do 2100. sigurna. Činjenica je da to niko ne zna. Mit je da samo čudaci brinu o umjetnoj inteligenciji i ozbiljni ljudi brinu o tome. Mit je da umjetna inteligencija može postati zla ili da postane svjesna. Prava zabrinutost je da ta umjetna inteligencija neće imati iste ciljeve kao i mi. Najveća briga su roboti, to je mit. Najveća briga je umjetna inteligencija koja ne mora imati oblik. Dosta je spoj na internet i 5G mreže. Mit je da umjetna inteligencija ne može kontrolirati ljude. Mi kontroliramo tigrove zato što smo inteligentniji od njih. Ta umjetna inteligencija će biti tako inteligentna da nas može izbrisati sa zemlje da niti ne razumijemo šta nam se dogodilo. Mit je da strojevi ne mogu imati ciljeve, a projektil navođen toplinom ima cilj. Mit je da superinteligencija dolazi za par godina, a prava zabrinutost je da superinteligencija neće stići za ona neće sigurno stići za nekoliko desetljeća, ali nam se može učiniti, možda nam točno toliko treba da je u biti vaša generacija da definira prave ciljeve i da nas zaštiti sve zajedno od toga. Na kraju, preću ovo. Htio sam vam pokazati što će vam se dogoditi kad umrete. Hoćete da vam kažem to? To vam je super dobra vijest. Samo sekund. Zato što... A i vas isto, ok. Dakle, religija nam kaže... Kad gledate sve te knjige, oni vam kažu da smo prašina i s prašine ćemo se vratiti. Ili da smo zemlja u kojoj ćemo se vratiti i tako dalje. To nije skroz točno. U biti, mi smo više zrak nego prašina i nevidljivi špiri sastavljen od CO2 i vodene pare. A šta će nam se dogoditi? To ću vam pokazati kroz primjer kremiranja. Kremiranje je proces, u biti ovo je odgovor na pitanje šta će vam se dogoditi za sljedećih 100 godina. To sigurno znam. Sad gledajte. Kremiranje je proces od 800 do 1000 stupnjeva. U par minuta sve molekule vode ispare u atmosferu. Zatim će ugljik zajedno s kisikom odletiti u atmosferu u obliku CO2. Slično će se dogoditi s atomima vodika, sumpora i dušika. Čak će plomba u vašim zubima, ako imate, ispariti obliku žive ako filteri nisu dobri u krematoriju. Ono što ostane ćete podijeliti našim rođacima i prijateljima i znancima i tako dalje. Sva šta će oni s tim napraviti, to ne znate. Ali to nije kraj. Smrt nije vaša kraj. Ono što će se dogoditi da zato što vjetrovi pušu, za 16 tjedana sve atomi iz vašeg tijela će se rasporediti po cijeloj zemlji. I onda će u obliku kiše i obliku ostalih oborina pada dolje, diza se gore, pada dolje, diza se gore. I na kraju, kad pogledate, bilo gdje da pogledate, vidjet ćete trilijune vaših molekula u zraku. I nastavit će se živjeti u jagodama, u suzama kornjače ili u bilo takvim drugim stvarima.
A ako vam na grobu bude fizičar govorio, ovako će tješiti vašu rodbinu. Znači ovako, možete se nadati da će vaša obitelj pažljivo uzeti u obzir sve dokaze i znajući kako je znanost pouzdana zadovoljiti se činjenicom da je vaša energija još uvijek tu. Prema zakonu o čuvanju energije niti najmanji dio vas nije zauvijek otišao, samo ste manje uređeni. Hvala vam puno. Hvala puno. Zadnji slajd. Moramo ići. I na kraju još 3 rečenice. Prvo pitanje. Nije pravo pitanje kakva će biti budućnost, nego je pravo pitanje kakvu budućnost mi želimo. Ja sam optimističan zato što vjerujem u vas što ćete živjeti duže od 100 godina i one koji će vas naslijediti, ili još bolje one koje ćete vi stvoriti. Ali osnovna stvar je u biti ono što je sigurno, a to je da će budućnost biti hiper, super, ultra zanimljiva i najbolje da u njoj sudjelujete. Hvala vam na pažnju. Hvala puno. Hvala puno. Ja bih sad, da imamo vremena za pitanja, nažalost nemamo i trebamo organizirati jednu cijelu konferenciju za vas. Tako jer ako, znate što će sad dogoditi, ako ja krenem sa pitanjima, stvarno ima sigurno puno pitanja, ali jako su filozofska pitanja koji će trebati filozofske odgovore, a moramo ići nažalost sa programom. Ovo je bilo izvrsno, čak sam vidio da imate još 36 slajdova što niste prošli. Što kad sam došao, bio sam kao, molim, što? I onda gospodin Ivica kao, još minut, ja kao, di? Vrijeme je relativno, ali ne toliko, gospodine Ivica. Ono što ja mogu ekstrapolirati iz svega ovoga je da neće biti nepismenih atoma. Točno, bravo. Svi ćemo umrijeti jako pismeni. Ali hvala vam puno, hvala puno. Hvala puno. Ovo je bilo jako motivirajuće. Svi ćete biti mrtvi. Stoga možete napraviti što god želite. Pa će i oni umrijeti. Jel' tako? Malo se zamisliš, malo si kao... Pustit ću malo da razmislimo o ovome. Ne znam, jako zanimljivo.